Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je cijela istorija kontinuiranog antisrpskog odnosa Njemačke prema Srbima kulminirala u rezoluciji o Srebrenici i za koje stoje pokvarene političke namjere. Dodik je rekao da su Srbi, baš kao i predlagači rezolucije o Srebrenici, Njemci, nekada bili dio jedinstvene zemlje i da treba da imaju ista prava na ujedinjenje. Mi treba da razumijemo i njihovu snagu i njihov bezobrazlog. Srpski narod nije bez šanse i zaista tako mislim, poručio je Dodik. On je ukazao da rezolucijom o Srebrenici, Amerikanci i drugi sponzori tog dokumenta žele da kažu da postoji mjesto na svijetu gdje su oni na strani muslimana zbog dešavanja u Gazi. To što ih drugdje tamane, ne u genocidu, već u stotinu genocida, to nije važno. Sa zapada nam dolaze sistemske prevare. Ova galama će potrajati malo duže, naglasio je Dodik. Njemačka se, napomenuje, otkrila kao zemlja koja se u kontinuitetu ponaša antisrpski i koristi svaku priliku da našteti Srbima od aneksije Bosne i Hercegovine preko dva svjetska rata do bivšeg šefa njemačke diplomatije Hansa Dietricha Genschera, koji je razvalio Jugoslaviju tražeći priznanje Slovenije i Hrvatske što je dovelo do krvavog sukoba u Bosni i Hercegovini a nastavilo se satanizacijom Srba u građanskom ratu. Takvu politiku i danas vode njihovi visoki predstavnici Njemci, čak i ovaj nelegalni, kao i sudje Ustavnog suda BiH, također Njemci, da bi nakon svega došli do ove sramne rezolucije koja treba da opere njihovu savjest, ne samo zbog onog što su počinili na ovim prostorima ili zbog holokausta, već i zlodjela u Africi, gdje su istrijebili čitava plebena, podsjetio je Dodik. On smatra da je denacifikacija Njemačke laž i ukazuje da se njemački političari prema Srbima rukovode ident ciljevima kao kroz historiju, samo ih danas različito pakuju. Dodik je naglasio i da su Kosovo i Metohija i Republika Srpska ključna pitanja za Srbe, ali da se favorizuje otimanje Kosova i Metohije, dok Zapad nikada nije ponudio ujedinjenje Srpske sa Srbijom, ako joj se otima jedna pokrajina. Istakao je i da je jasno stavio do znanja da će odluka o imovini istog trenutka dovesti do odluke o nezavisnosti Srpske. On je ocijenio da je čudna mentalna struktura zapada koji misli da Srbi treba da se dive zlu koje nad njima čine u kontinuitetu